pravaša poglavniku sudjelovali su pravaški suborci iz svih nezavisne države Hrvatske. Pravaši, sljedbenici Starčevićeve nauke, izrazili su svoju zahvalnost poglavniku, a svome bivšem najpožrtvovnijem članu i odborniku u velikoj borbi za oslobođenje i postignuće Hrvatske samostalne i nezavisne države. Poglavnik je u svome govoru istaknuo da smo doživjeli veliku sreću dočekavši ono na što su dugi vijekovi čekali. Doživjeli smo ostvarenje slobode hrvatskog naroda, doživjeli smo uspostavu nezavisne države Hrvatske. Pavelić izrazio je 16. rujna svoje visoko priznanje junačkom držanju i izvanrednoj hrabrosti hrvatskih domobrana koji su sudjelovali u uspostavi reda u Bosni. Hrvatskim domobranima upravio je poglavnik odlučne riječi o zavjetnoj dužnosti svakog pojedinog Hrvata u borbi za svete ideale domovine Hrvatske i roda hrvatskoga. Za hrabro držanje za vrijeme uspostavljanja reda u Bosni promaknuo je poglavnik između ostalih u čin poručnika Nikolu Vulića, a u čin zastavnika Ivana Grgića. Doglavnik vojskovođa maršal Slavko Paternik čita imena ostalih promaknutih domobrana.